Hrvatska građanska inicijativa je stranka koja je dokazala da se drži pravog smjera u kreiranju pozitivnih promjena, a naročito u afirmiranju mladih ljudi kojima omogućuje ne samo obrazovanje u Republici Hrvatskoj, već i dalje usavršavanje u Europi. Imamo jasnu viziju evropske budućnosti i posvećeni smo tome da tu viziju i ostvarimo. A to možemo samo ako 11.6. zaokružite broj 2 i zajedno sa nama okrenete kormilo Crne Gore na pravu stranu svijeta. Danas smo u Kotoru, gradu stoljetne baštine Hrvata, gdje su ostavili Hrvati dubok trag i u kulturi i tradiciji ovog grada. Ovdje smo da podržimo Hrvatsku građansku inicijativu, da damo glas za našu budućnost, da damo glas za očuvanje naše kulture i tradicije, jer glas za Hrvatsku građansku inicijativu je glas za naš grad, glas za našu državu, a prvenstveno glas za opstanak svih Hrvata koji žive u Crnoj Gori. Zato 11.6. zaokružimo broj 2 za Hrvatsku građansku inicijativu, jer Hrvatska građanska inicijativa je na pravoj strani svijeta. Hrvatska građanska inicijativa na pravoj strani svijeta.